Nakon 22 godine u riječkom HNK premjerno je izveden jedan od najpoznatijih baleta Labuđe jezero. Koreograf i redatelj Staša Zurovac najavio je malo drugačije viđenje ove popularne baletne bajke, a prema prvim reakcijama nije iznevjerio publiku. Poznata priča u novom ruhu. 40-ak plesača i glumaca na riječkim je kazališnim daskama predstavilo ovu bajku uz pratnju orkestra opere riječkog HNK. Tako da mi se činilo da je možda ljepše malo uzeti neprirodnosti klasičnom baletu i dati više ljudskosti čovjeku i više ptici ptičijeg. To mi se nekako učinilo da će još više naglasiti tu zarobljenost. Upravo je taj kazališni jezik prepoznatljiv rukopis Staše Zurovca. Toliko je puno detalja, toliko raznolikih stvari u ovoj predstavi da stvarno može zadovoljiti svakoga. U predstavu su prvi put ravnopravno uključeni studenti Riječke akademije primijenjenih umjetnosti. Jako sam zadovoljan i sviđa mi se općenito što je došlo do te ideje da uzme tako jednu po meni ukalupljenu formu baleta koja je samo po sebi dosta disciplina i čvrstoća i uzme glumce koji su dosta ovako malo slobodni i lelujavi. Taj je spoj publika izvrsno prihvatila. Prekrasno, ja volim Zurovca, a on mi je poseban. Izvrsno mi je bilo, jako inteligentno posloženo. Malo neobičan spoj klasike i novih pravaca u baletu. I dok zagrebačka publika ovacijama ispraća svoje Labuđe jezero, riječka je također dobila hit predstavu.